Povratak korijenima, župe Odžak-Čajić i Lištani, dijelo je Stipe Penića, koje donosi rodove i rodoslovlja ovih dvaju župa Livanskog kraja, a također i brojne vrijedne informacije, poput onih o crkvenoj povijesti te zemljopisnim, kulturološkim i socijalnim značajkama. Ovo je četvrta knjiga u nizu koja istražuje rodove i rodoslovlje Livanskih župa Ljubunčić, Odžak-Čajić i Lištani. Nakon mog dolaska iz Livna, osjetio sam potrebu da trebam napraviti jedan pismeni trag vezano za svoje selo, a onda dalje župe Ljubunčić i Lištani. Vodilja je bila ljubav, jer ono ako nisi nešto napisao, nema traga, a naši ljudi su, naši preci su zaslužili da oni znaju se ko su, što su, odakle su i na kraju da svi upoznamo svoje porijeklo, a ono je sadržano u 9-10 generacija u ovoj knjizi. Na predstavljanju je istaknuto kako je ova knjiga namijenjena sadašnjim i budućim generacijama, kako bi mogle spoznati tko su i od koga su, ali i da se oni koji vuku korijene iz ovoga kraja još bolje upoznaju i povežu. Po sebi je vrlo važna zbog toga što govori o onim prvim zapisanim imenima u maticama od 1797. do današnjeg dana. Iz koje se mogu iščitati naši korijeni i praktički u ovom vremenu kada je se svijet globalizirao, mnogi su selili, više ne poznaju niti one prve rođake, a prije su ljudi poznavali do 9. koljena. I po tome je vrijednost ove knjige. I druga stvar, sama riječ i naziv knjige Korijeni govori zapravo u korijenu našem je kršćanska vjera. U korijenu našem je zapravo vjera koja je održala taj kršćanski puk na livanskom području. Tako da knjiga je po sebi vrijedna. Ovakve knjige, povratak korijenima, jedino puno vrijede. Dakle, u njih je uloženo jako puno truda, prikupljanja materijala, povezivanja u kontekst vremena. Dakle, ovo je druga knjiga koju je gospodin Penić ovog profila izdao i to je nešto što je zaista na ponos čitavog livanskog kraja i meni je posebno drago da sam kao Livnjak, koji sam, kažem, rođen i kršten u župi koji danas smo predstavili, što sam imam priliku kazati nekoliko riječi o ovom jedinom dijelu, jedinim naporima, jer je kroz čitavu knjigu vidljivo da je light motiv i rekao bih okosnica ove knjige i dijela je katolicizam u Hrvata. Zapeli su me onako zaista nekakve sitnice. Moram priznat za početak sama brojnost tih rodova Livanjskog kraja, zatim nekakve ono sitnice koje su bile vezane uz presjek samog društva kroz jednu, ajmo reći, manju društvenu sredinu vezano uz način na koji su oni sahranjivali svoje ljude, uzroke koji su dovodili do same smrti. Moram priznat, vrlo često je recimo bio udar groma ili lavina snijega, nešto što je mene onako zaista iznenadilo, ili kuga iz 1816. godine koja je odnijela velik broj života toga vremena. Autor knjige otkrio je kako je dolazio do podataka. Najstariji od njih sežu već iz davne 1797. godine. Što se tiče podataka i rodova i rodoslovlja sadržane u crkvenim knjigama, jer ljudi vjerodostojnih podataka i nema se crkvenih knjiga. Spomenik Ivana Svetog Ive na Bistrici je spaljen 1685. godine. Tad su ispaljene sve crkvene knjige župe Ljubunčić i čak i livenske knjige. I onda se postepeno pojavljuje biskup Dragičević 1741. biskup Bogdanović 1768. gdje vrši popis obitelji Livenskog kraja, da bi onda formiranje župa kapelanija 1768. i župa 1802. dobili pune podatke o krštenim, vjenčanim, umrlim i na kraju poslije znanje duše. Neupitno je kako je puno truda, vremena i rada bilo uloženo kako bi ova knjiga ugledala svjetlo dana, a njena nematerijalna vrijednost je neprocjenjiva.